Poštovanje, pratite novi ritam regije, a za ovo izdanje pripremili smo sljedeće priče. Dječja nedjelja obilježena u cijeloj Birčanskoj regiji. Mališanima iz udaljenih sela umjesto sudbine đaka pješaka obezbjeđen smještaj u internatu. Sve spremno za treći sajam poljoprivrede i privrede u Vlasenici. U sedmici kada posebnu pažnju usmjeravamo na djecu i njihova prava i kada obilježavamo dječju nedjelju i našu emisiju posvetit ćemo upravo našim najmlađim sugrađanima. Za početak priča o vrtiću Prvi koraci u Vlasenici. Vrtić u Vlasenici izgrađen je 1976. godine kada je radio u okviru osnovne škole, a naziv Prvi koraci nosi od 1998. godine. Trenutno ima ukupno 37 djece upisane. Djeca su raspoređena u dvije vaspitne grupe, dakle mlađa vaspitna grupa od 3 do 5 godina i starija vaspitna grupa od 5 do 6 godina. Također imamo i produženi boravak za djecu koja idu u osnovnu školu u prvi razred, a koji borave u prostorijama obdaništa, u učionicama obdaništa. Broj djece u grupi zavisi od uzrasta, a program se nadograđuje svake radne godine i zasnovan je na nastavnom planu, ali i na iskustvima dugogodišnjeg rada ove ustanove. Znači ujutru dolaze, doručkuju, posle toga imamo aktivnosti, posle doručka, znači doručak je u 8, nakon toga aktivnosti, izađemo napolje ako je lijep dan, učimo pjesmice, crtamo, bojimo, uglavnom svašta radimo, ove sedmice je dječja nedjelja pa smo imali aktivnosti van vrtića i u vrtiću i tako. Nakon toga idu na ručak oko 11, posle toga popodnevni odmor i san i posle toga odlaze kući. Tokom godina postojanja, uz obogaćivanje programa koji prati potrebe savremenog djeteta, vrtić je prerastao u dječje carstvo u kojem su izbalansirane aktivnosti intelektualnog, umjetničkog i fizičkog karaktera. Kuću. Kuću. Jel znaš da crtaš kuću? A šta najviše voliš da crtaš? Pa tako neke ukrase, da nešto ukrasim, da nešto obojim i tako te stvari. Tebi je prazan papir, ništa još nisi počeo da crtaš? Pa počeću. A šta ćeš da crtaš? Auto. Shop Kids. A šta je tu? Figurca. Ko ti je omiljeni drugar? Pa. Imaš više drugara? Jel to omiljeni drugar? Da. Ja, jel on tvoj omiljeni drugar? Ko sam ja? Problemi nastaju kada nastupe zimski mjeseci, ali nadležni obećavaju skoro rješenje. Evo, kao što vidite, stolarija je stara, dakle nije mijenjana još od izgradnje ove ustanove, objekta. Dakle, imamo velike probleme da zagrijemo prostorije u obdaništu. Grijanje je na struju, tako da su računi za električnu energiju u zimskom periodu i 5 do 6 puta veći. Imamo obavezu da u vrtiću u Vlasenici stvorimo bolje uslove kada je pitanje grijanja centralno i stolariju moramo promijeniti u što kraćem vremenskom periodu. U ovom trenutku u opštini Vlasenica najveći problem predstavlja sve manji broj djece. Lokalni zvaničnici nadaju se da će ovaj problem u narednim godinama biti zamijenjen drugim, nedostatkom kapaciteta ove predškolske ustanove i javljanjem potrebe za izgradnjom novih. Povodom dječje nedjelje, načelnici opština Vlasenica i Srebrenica organizovali su druženje sa djecom iz ovih opština. U okviru obilježavanja dječje nedjelje, djeca iz vrtića Poletarac i Srebrenice posjetit će različite institucije u Srebrenici, a prvog dana posjetili su opštinu gdje su i dočekali u slatkiše i sokove. Djeca su nosila balone na kojima su bile ispisana njihova prava. Da jedem. Pa jel ti voliš puno da jedeš? Šta najviše voliš da jedeš? Što? Koje je tvoje pravo? Sreća. Pa jesi li sreća? Jesam. A zašto? Zato. Da spavam. Pa jel to znači da voliš puno da spavaš? Da. Imam pravo da idem u školu. Pa jel voliš da ideš u školu? Da idem u školu. Jel voliš da ideš u školu? Da crtam. A jel znaš da crtaš fino? Šta najviše voliš da crtaš? Lava.
Cijela sedmica je uljepšana posjetom djece, kaže načelnik opštine, i dodaje da će sljedeće godine Dječja nedjelja biti obilježena u novom obdaništu, čija se gradnja privodi kraju. Mi kao uprava pomažemo obdanište u onoj mjeri kako je to i dozvoljeno i kako je to moguće u skladu sa našim budžetom, ali obzirom da je ovo najbitniji dio našeg stanovništva, mi ćemo usmjeriti mnogo više pažnje prema njima i stvoriti uslove da oni imaju gdje da odrastu i imaju na kraju gdje da ostanu. Ova posjeta samo je jedna od aktivnosti kojima se ove godine obilježava Dječja sedmica u Srebrenici. I mi imamo još aktivnosti koje su toku cijeli sedmice, imamo posjetu Domu kulture, biblioteci, imamo preventivni pregled Doma zdravlja kod zubara i imamo posjetu prvoj osnovnoj školi u Srebrenici. Dječji svijet, moj svijet, slogan je pod kojim se ove godine obilježava Dječja nedjelja. Ipak o pravima djece ne trebamo govoriti samo ovih dana, već tokom cijele godine, jer je ulaganje u prava djece ulaganje u budućnost našeg društva. U druženju sa načelnikom opštine i njegovim saradnicima kroz recitacije, pjesmu i razgovor o dječjim pravima i 40 mališana iz Vlasenice pokazalo je šta su naučili u prethodnom periodu uz pomoć vaspitača. Imamo pravo da se igramo, da jedemo, na ljubav i tako te stvari, da slušamo mamu, da se igramo i da plježimo i da šetamo u vrtiću. Pjesmi se pjevali. I igrali se sa balansima. A jel ti znaš možda koja su dječija prava? Dječija su prava da se mogu se osmijehovati i da moraju srusati mamu i tatu. Koja su dječija prava? Načelnik opštine Miroslav Kraljević rekao je da je za njega ovaj prijem veoma važan, jer populacija koju je ugostio predstavlja budućnost Vlasenice. Ovo je nešto što je buduća Vlasenica, ova djeca koja su danas povodom dana nedelje došli kod mene na prijem. Oni su neko ko ulepšava svaki dan i meni i svakome ko živi u ovom gradu i naravno svim ljudima. Djeca su radost svijeta, to je ona stara davno izrečena rečenica. Danas smo malo pričali sa djecom, ostvarili smo neki kontakt. Djeca kao djeca hoće da se igraju, hoće da se druže, imaju neki svoj svijet koji mi moramo poštovati. Prva nedjelja u oktobru obilježava se kao Dječja nedjelja i to je prilika da se kroz dodatne aktivnosti svih institucija i službi ukaže na važnost prepoznavanja potreba svakog djeteta i adekvatnog reagovanja u svim situacijama u kojima se djeca mogu naći. I Narodna biblioteka Srebrenica već 13. godinu zaredom organizovala je kreativno druženje sa najmlađim sugrađanima u nedjelji kada posebnu pažnju usmjeravamo na dječja prava. Različitim kreativnim radionicama želi se omogućiti djeci da kroz igru osjete radost stvaranja i likovnog izražavanja poput slikanja, crtanja, oblikovanja plastelina, a kroz zajednički rad ujedno se upoznaju i sa bibliotekom kao institucijom. Posjete biblioteku, poznaju se sa radom biblioteke, sa dječjim odjeljenjem, fondom koji mi imamo za njihov uzrast, a naravno i za kasnije. I na taj način se ostvarite neki prvi kontakt naš sa njima. Naravno ima i djece koja su dolazila u biblioteku, međutim većina djece je tada prvi put prilikom posjete sa obdaništem, dođe u biblioteku i posjeti biblioteku. Djeca su ovog puta pravila drvo dječjih prava, a mnogi su listove nacrtali shodno svojoj mašti. Meno ga tamo. A već je otišao? Ja. A kako ćeš sad pokazati da si crtao? Ja sad ne vjerujem da si ti i bojio i crtao. Jesam. Jesi? Da. A šta si, kako si listove obojio ako se sjetiš? Pa sjetio sam se jedan narandžasti, jedan je još neke boje. Znači ipak za njih sjetio? Ja. Ali najzelenije lište, znaš? U koji godišnji dubak?
Proleće. Meni se tvoji listovi mnogo sviđaju. Kakve su to boje? Ja ne znam boje. Narandžasto i crveno. A kakvih boja još listovi mogu da budu? Žuti. Ja znaš da se u ovoj sedmici obilježavaju dječija prava i znaš li možda neko, koje je neko dječije pravo? Kad ima dijete pravo da ide u školu, ima pravo da ide doktoru, ima pravo da jede, ima pravo da se igra. To je dosta prava. Jel koristiš ti sva svoja prava? Aha. I koje najviše voliš? U školu. Pored kreativnih radionica, djeca se uče pravima, ali i obavezama koje kao čitaoci imaju prema knjizi, a sve u cilju da se vremenom stvori čitalačka navika i da se odmalena njeguje ljubav prema pisanoj riječi. Ujedno djecu upoznajemo i sa njihovom istorijom, prošlošću, razvoja Srebrenice, jer djeca posjeti muzejsku zbirku biblioteke. Ove godine imaju priliku, znači i oni, a i naši ostali sugrađani, da pogledaju manje više novu postavku, to je Osaćanska soba, koja na neki drugi način predstavlja taj etnološku prošlost Srebrenice. Djeca posjeduju ideje i maštu, u to smo se uvjerili. Stoga njihovi radovi odišu najneobičnijim značenjima, a radionice su te koje ih usmjeravaju, na taj način šire se njihove spoznajne i senzitivne granice, a istovremeno nastaju mala umjetnička djela koja su plod njihove mašte i kreativnosti. U nastavku slijedi priča o internatskom smještaju za djecu iz udaljenih krajeva opštine Srebrenica. Muharem Mašić bio od kuće iz sela Osat do škole u Srebrenici morao putovati 30 km u jednom pravcu. Na svu sreću već nekoliko godina boravi u internatu, što mnogo olakšava i njemu i njegovim roditeljima. Idemo u prvi razred srednje škole poljoprivredni tehničar, ovdje mi je super, ima mnogo društva. Ovdje mi je peta godina, hrana je super, vaspitavci su super. Ja igram fudbal i zahvaljujući Mausu sad idem u Katar. Želim se zahvaliti Mausu jer ovo je jedan veliki plus za našu djecu, pogotovo sa urbanim prostora gdje su udaljena djeca, gdje se nalazi. Mislim da ovo treba i u budućnosti podržati. I 15-godišnji Hasan iz Osmača 4 godine boravi u internatu. Ovdje mi je jako lijepo i to mi puno znači. Ovdje imam razne aktivnosti, na primjer sportske, volim fudbal. Ovdje sam već 4 godine. Da, to mi puno znači jer da sam kod kuće, morao bi da ustajem rano da putujem u školu. Ovdje mi je jako lijepo, sviđa mi se. Internati kao ustanove za zajednički život i školovanje učenika uobičajena su pojave širom svijeta. U internatu u Potočarima u Srebrenici trenutno boravi 58 djece. Svima se dopada činjenica da život, školske obaveze i slobodno vrijeme provode sa velikim brojem drugara. Pa da dolazim od kuće svaki dan, morala bi dosta rano da ustanem, što je naravno teško. Ne bi imala vremena ni za učenje, ovako mi je puno lakše. Imam 17 godina, učenica sam druge godine gimnazije. Ovdje sam u internatu, malo sam već drugu godinu. Od moje kuće do škole ima 36 km i nemamo prijevoz posle škole. Ujutru moramo ustajati rano, pa smo, ovo nam je super ovdje gdje smo. Djeca u internatu borave od ponedjeljka ujutru do petka poslije podne. Boravak u internatu za svu djecu je besplatan, a preimućstva ovakvog načina školovanja ogromna. Akcenat je prije svega stavljen na pomoć pri učenju i izradi domaće zadaće. Kada završimo sve te aktivnosti, onda organizujemo slobodno vrijeme svih korisnika. Što se tiče slobodnog vremena, vodi se uvijek računa o uzrastu djeteta, o interesovanju djeteta i vodi se također računa o sposobnostima djeteta. Učenje, domaći zadaci, organizacija slobodnog vremena, o svemu brinu vaspitači i trude se da djeci budu druga porodica. Koliko se desi da određena sela
put do određenih sela nije prohodan tokom zimskog perioda, zimskih mjeseci, djeca ostaju tu vikendom bez ikakvih poteškoća, znači organizuje se vrijeme i radno vrijeme i za vrijeme vikenda ukoliko se pokaže potreba, ukoliko djeca ne mogu otići kući, mi smo tu. Mi smo tu da bi stvorili ambijent druge porodice. U cijelom svijetu mišljenja o boravku djece u internatima su podijeljena, međutim boravkom u internatu u Potočarima zadovoljni su svi, prvenstveno djeca koja, kažu, jedva čekaju ponedjeljak i vrijeme kada polaze u internat. Vlasenica će 11. i 12. oktobra biti domaćin trećeg sajma poljoprivrede i privrede. Očekuje se da sajam, čiji je cilj promocija poljoprivredne i privredne proizvodnje iz različitih oblasti, okupi veliki broj izlagača iz cijele države. Proizvođači će imati priliku da promovišu i prodaju svoje proizvode, uspostave kontakte i unaprijede svoje poslovanje, dok će posjetioci pored bogate ponude moći da prisustvuju stručnim predavanjima iz oblasti poljoprivrede, te da uživaju u kulturno-umjetničkom programu, modnoj reviji ručnih radova i izložbi slika. Organizator je, kao i prethodnih godina, pripremio i vrijedne nagrade. Srebrenicu i Bratunac posjetili su učesnici 11. konvoja mladih Bošnjaka i njihovih prijatelja iz Hrvatske. Svake godine mladi Bošnjaci i njihovi prijatelji iz Hrvatske posjećuju memorijalni centar Potočari. Da se nikad ne zaboravi, poruka je s kojom su i ovog puta stigli. Ovo je 11. konvoj mladi Bošnjaka i njihovih prijatelja pod nazivom Da se nikad ne zaboravi. Ove godine imamo 260 sudionika, od toga jedan je bus iz Dubrovnika, jedan je bus iz Splita i 4 busa su iz Zagreba. Sastav je u pravilu, kao što vidite, od mladih od 3 godine pa do 70 godina. Zašto je to tako? Pa svako ko ima želju da dođe u Srebrenicu, mi ga praktički prihvatimo i povedemo sa nama. Cilj nam je da dovedemo mlade ljude, da posjete ovaj dio, ovaj prostor, da vide što se to desilo jednostavno iz prve ruke i da mogu donijeti neke realne zaključke, da u svom okruženju šire jednu ideju koju mi želimo uvijek promovirati, da se nikada, nigdje i nikome tako nešto ne desi. Hana Mustafa i Ivana Metić su prijateljice kojima je ovo bila prva posjeta Srebrenici. Dolazimo iz Zagreba i došli smo prenijeti poruku mira i ljubavi iz, kako iz Zagrebačke džamije, tako iz pravoslavne crkve, tako iz obične katoličke crkve. I zapravo želimo dati podršku ovom narodu koji je toliko toga propatio i žao nam je što se ovo događa, toliko toga smo čuli o ovome i zapravo smo htjeli doći to vidjeti uživo. Pa prvi put nam se ukazala prilika da posjetimo ovo mjesto konačno, da vidimo tu strahotu koja se dogodila i da pružimo podršku koliko možemo ljudima da vidimo što su sve prošli i drago mi je da možemo na vlastite oči ne možemo proživjeti, ali možemo vidjeti što se dogodilo i drago mi je da smo dobili tu priliku. Nermin Ali Vuković, zamjenik načelnika opštine Srebrenica, dočekao je učesnike 11. konvoja mladih Bošnjaka i njihovih prijatelja u Potočarima. Kao što ste rekli, ovdje danas pored nacionalne manjine Bošnjaka, dakle, prisutne su i ostali predstavnici nacionalnih manjina iz Hrvatske, dakle, od Srba, Mađara, Čeha i tako dalje, ostalih nacionalnih manjina, i ovo je ono što, evo, hajde kažemo, tradicionalno se događa svake godine od 2006. do danas, i ovo, dakle, nosi jasnu poruku da se nikad ne ponovi Srebrenica, i pod tim sloganom se i obavlja ovaj konvoj. Učesnici konvoja mladih Bošnjaka posjetili su i memorijalni kompleks Veljaci u Bratuncu, gdje su odali počast žrtvama. Od ostalih vijesti iz regije Birač izdvajamo. Osma redovna sjednica Skupštine opštine Bratunac, koja je prekinuta 19. septembra, zbog nedostatka kvoruma ni na zakazanom nastavku nije održana, jer su se na sjednici pojavila samo dva odbornika lokalnog parlamenta.
Prijemom za nove studente počela je nova akademska godina na studijskom programu šumarstvo u Vlasenici. Ovaj studijski program trenutno pohađa oko 180 studenata, a od 2011. godine, kada je upisana prva generacija, do sada je diplomiralo 40 studenata. Iz Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica saopšteno je da je između ovog ministarstva i opštine Srebrenica potpisan ugovor o rekonstrukciji puta koji će spojiti sela Žutica i Brda. Saopšteno je da se radi o važnom projektu prvenstveno zbog spajanja povratničkih zajednica u regiji. Ukupna vrijednost projekta je 324.000 maraka. To je bilo sve za ovo izdanje naše emisije. Vidimo se ponovo za 7 dana, do tada nam sve svoje sugestije možete pisati na dobro poznatu e-mail adresu. Do sljedećeg viđenja, svako dobro!